Peso, ne ubij. Mislili smo da tamo. To su stvari prošlih vremena, ubistava. Mi smo na pragu novog milenija. Nikada nije čovjek bio ugroženiji nego ovo naše vrijeme. A koliko će tek biti ugrožen, neka nam se dragi Bog smiluje. Ovo stoljeće pamti 2 svjetska rata. I ni jedne minute nije bilo mira na zemlji. Ni jedne minute. Ove sekunde sada dok smo mi ovdje na 1000 ljudi ubijali. Po širom svijeta. Ne samo noževima, bajonetama, bombama i ne znam čime. U vlastitim utrobama i matrima. Bije. Što ti koja si abortirala? Ja volim reći i ti koji si abortirao zajedno sa svojom ženom. Ti nisi spriječio samo jedan život. Ti si spriječio i djecu tog djeteta, i djecu djetetog djeteta, i djecu djetetog djeteta. Ti si rekao Božjem planu stop. Jer si jednome zabranio doći. Po njemu si zabranio 1000 ljudi doći. Ko zna koliko ćemo još biti na ovoj. Ja vas imamo 1, 2, 3, 10 posta. Koliko 1000 ljudi si samo ti? Ili ne ubiti. A kako se tek pasivno ubijamo? Mržnjom na primjer. Nema mi gore nego smrznute katoličke mržnje. Nema mi gore nego mržnje u onom nategnutom osmijehu na licu. To je ubijstvo brata svoga. Širenje zla. Čuli ste vi u narodu posljednog zlo. Kada nekoga zapečatiš, nema ti blagoslova. Da je prokleto sve u tebi. Ti ubijaš. Ti ubijaš i to svjesno. O drogi da ne govori. Alkohol da ne govori. Ne ubi kršćane. Ne ubi. Šesto. Ne sa riječi drugu. Znate što? Svećenik sam skoro 2 godine. Vjerio sam se u ovo. Mi svećenici gotovo da se sramimo ili čak, ma kako se ti usuđeš pitat nešto na tom području? Danas mladi uopće te stvari ne ispovijete. Zašto? Jer im uopće do svijesti nije da je to grijeh. Što? Pa na primjer, da ste poslani da živite čistoću prije braka, pravila. I vi koji ste već u braku, nije vam se dopušteno. I vi ste poslani da živite čistoću. Da. Spolni odnos prije braka je grijeh. Zar vam to niko nije? Niste to znali, spolni odnos prije braka je grijeh. Je masturbacija, je grijeh. Prosipanje tog sjemena u braku je grijeh. Ne radite tu ono, grijeh kao grijeh. Ne. Pogledaj malo u svoje srce. Koji? Zbog čega? Zbog praznoće. Zbog praznoće ogroman je petar u tvojom srcu. Gdje je Bog? Nema ljubavi, nema poštenja, nema istinskih odnosa, nema iskrenih prijateljstava, nema. To su surogati. To je dokaz koliko vapi sa ljubavim, za pravim osjećajima, za istinskim osjećajima sa Bogom. Ali to je grijeh. I zato ispovjedaj to. Ali današnje društvo vam kaže da ste vi strašni staromoć. Vi ste zaostali, ljudi moji, ako ne probaš prije braka, ako nemaš iskustva. Zaostali. Nema više nijednog filma iz Hollywooda gdje nema golotinje, ne postoji. Nema. Nema nijedne novine gdje nećete naći neku nam duplerici. Nema. Danas je golotinja pornografija na svakom koraku. Normalna je to stvar. Normalna. Sedmo, ne ukradi. Lopovska državo. A što da drugo kaže? Ne ukradi. Ali od stoljeća 7. tu Hrvate katolici žive. Ne ukradi. Evo vam ruku pravo. Evo vam ruku pravo.
večera dobro pohranili. Neka ti to bude, ma bolje da mi ruku odnijeku nego da ona nešto ukrade. Kako ćemo graditi društvo u novom tisućljeću kad više niko nema povjerenja u nikoga? Vi u koljeno pitanje. Čuo sam od roditelja toliko puta da namjerno stavljaju novac, da bi slušali svoju djecu da vide da li će krasti ili ne. Pa u šta smo se to pretvorili? Jer ako uzimaju na sigurno, uzimaju i drogu, jer oni ne rade. Krademo na svakom koraku kradu. To što se materijalnih krađa tiče, da ne govorimo o duhovnih krađama. Kad krademo